Gospodine Plenkoviću, dobra večer. Dobra večer, hvala na pozivu. Prošlu godinu obilježila je velika vijest da Hrvatska kupuje borbene zrakoplove, međutim kraj godine dočekali smo sa sve izglednijim scenarijem da od te kupovine neće biti ništa. Hoćete li odustati od natječaja? U ovom trenutku čekamo očitovanje države Izrael, s obzirom da je vlada na temelju procjene stručnog tima Ministarstva obrane od 4 ponuđene opcije koje smo imali, izabrala upravo ovu izraelsku ponudu. Sada postoje problemi u takozvanom davanju suglasnosti Sjedinjenih Američkih Država na transfer tehnologije trećoj strani. Treća strana je ovdje Hrvatska. Mi do zadnjih nekoliko tjedana nismo imali takva saznanja da će Sjedinjene Američke Države se usprotiviti transferu F-16 Barak aviona koji bi u sebi imali ugrađenu i određenu tehnologiju koju je izraelska vojna industrija ugradila u te avione. Kada se dobije to očitovanje, kada još jednom provjerimo stvari sa Sjedinjenim Američkim Državama, ako stvari ostanu ovakve kakve su danas, visoki je stupanj vjerojatnosti da će vlada poništiti tu odluku od odabira. Znači poništiti natječaj? S obzirom da smo odabrali jedno, a da bi eventualno mogli u konačnoj verziji dobiti nešto drugo, nemamo nikakvih dilema da vlada treba tu odluku u tom trenutku poništiti, a nakon toga ćemo vidjeti što će biti dalje. Brodogradnja je jedno od gorućih problema. Država je već dosta novca uložila u brodogradilišta. Imaju li Uljanik i 3. maj budućnost? Pa mislim da imaju. Prije svega treba možda malo rekapitulirati što je sve vlada učinila u zadnjih godinu dana. Evo, otprilike ovo doba prošle godine mi smo dali jamstvo za sanacijski kredit koji je bio dogovoren i odobren od strane Europske komisije. To je bilo 716 milijuna kuna. Podsjećam, svi zaposlenici i 3. maja Uljanika su primali plaću prvih 7 mjeseci praktički od tih novaca. Nakon toga smo još jednom osigurali plaću i za 7. mjesec i za 8. mjesec dodatnim jamstvom, pa potom i putem Agencije za radnička potraživanja osigurali minimalne plaće za 3 mjeseca kasnije. I sada nastojimo pronaći rješenje kako pomoći zaposlenicima ova dva velika brodogradilišta koji su bitni za ne samo hrvatsko gospodarstvo, nego su bitni i za Istarsku županiju i za Primorsko-goransku županiju. Nakon promjene uprave, nakon odluke o poništenju, ranije odluke tih kompanija, odnosno Uljanika, da im strateški partner bude Kermas, u ovom trenutku je otvorena ponovno knjiga sa podacima o tim kompanijama. Upućeni su pozivi na 5-6 adresa, dakle zainteresiranih drugih brodogradilišta, potencijalnih strateških partnera i investitora. I ja vjerujem da zahvaljujući i znanju, i ekspertizi i velikoj tradiciji koji imaju jedno i drugo brodogradilište, se mogu naći nove osnove za jednu kvalitetnu i održivu brodogradnju i u Puli i u Rijeci. A želim podsjetiti da je ova vlada evo isplatila sada 2,5 milijarde kuna, dakle na ime državnih jamstava koje su naravno bila davana ranije. Prema tome, ta odluka koliko god bila bolna za državu, s obzirom da bi naravno imali suficit vrlo vjerojatno veći nego prošle godine, ovaj puta smo u situaciji da moramo još malo pričekati da li će suficita biti ili ne zbog ovoga, ipak možemo reći da smo i tom isplatom u biti olakšali da se pronađe lakše strateški partner za budućnost, jer naravno brodogradilište sad ima manje obaveza. Jel mislite da će se uspjeti pronaći? Pa ja mislim da bi se trebalo pronaći zato što su određeni zainteresirani koji su već dolazili i u Pulu i u Rijeku pokazivali ozbiljne indikacije i signale da žele biti strateški partner. Ono što vlada želi je da taj strateški partner zaista bude partner koji će doći i sa sredstvima i ulagati i sa planom, a ne da se financijski segment restrukturiranja ponovo praktički stavi jedino i isključivo u najvećoj mjeri na teret države. Nedostatak investicije jedan je od ključnih problema države. Ni jedna vlada, pa ni vaša, nisu uspjeli pokrenuti taj investicijski ciklus. U čemu je problem? Kako privući investitore? Pa mi smo ove godine integrirali Agenciju za investicije i konkurentnost u Ministarstvo gospodarstva. Moja ambicija je da ponovno osnažimo Ministarstvo gospodarstva koje mora imati vodeću ulogu. Stoga ulaganja koja su prošle godine bila 1 milijardu eura u turizam, zbrojit će se do kraja ove godine, ja sam uvjeren, bit će otprilike još 1 milijarda eura drugih investicija sve zajedno, treba biti kvalitetnije organizirano kako bismo potaknuli ulagače i domaće i strane da ulažu u Hrvatskoj.
Imamo i zakon o poticanju ulaganja i zakon o državnim potporima u istraživačke projekte. Sve su to mogućnosti koje primjerice Ericsson Nikola Tesla iskoristio u Osijeku, otvorio jedan svoj centar koji će privući mlade obrazovane ljude u Slavoniji da rade tamo. Idemo sa investicijama koje se nastavljaju u zračna luka Dubrovnik, luka Rijeka, vjetroelektrane u Senju, Istarski ipsilon, HEP ima svoj veliki ciklus investicija. Nastojimo dovršiti koridor 5C koji će ići kroz Baranju, dakle dodatna cestovna infrastruktura unatoč praktički brojnim izgrađenim projektima i naravno ogroman projekt Pelješkoga mosta. To su onih nekoliko investicija koje su već sada u tijeku. Ono što želimo je privući druge. Da bi investitori dolazili, trebamo poboljšati i nastavljati poboljšavati kreditni rejting. Mi ga želimo do investicijskoga do kraja ove godine. To bi bila sjajna poruka naše fiskalne konsolidacije, to je mudrijeg trošenja novaca poreznih obveznika, bolja apsorpcija europskih fondova i općenito jedan legitimitet pravnoga i poreznoga okvira koji onda može partnerima omogućiti jedan pouzdan i predvidljiv poslovni plan. Što će vam biti jedna od ključnih reformskih mjera u ovoj godini? Je li uopće realno očekivati reforme u izbornoj godini? Dolaze izborni ciklusi? Pa je, dakle, ja ne bih toliko vezivao činjenicu da imamo izbore za Europski parlament i na samom kraju godine predsjedničke izbore sa ovim nekim komentarima koji govore, eto, godina izborna, pa neće biti reformi. Obrnuto. Da ste propustili napraviti u prve dvije godine kad je vrijeme za reforme. Da, pa ja se tu ne bih složio sa onima koji misle da nema reformi. Evo, ja često izdvajam ovih zadnjih 15 dana rada Hrvatskog sabora, reforma objedinjavanja državnog inspektorata, treća faza porezne reforme, mirovinska reforma, rebalans proračuna u okviru limita, proračun praktički mjesec dana prije 1. siječnja za ovu godinu, brdsko-planinska područja, potpomognuta područja, zakon o minimalnoj plaći, odbijanje interpelacije, oporbe, deklaracija o položaju Hrvata u Bosni i Hercegovini. Dakle, to je samo zadnjih mjesec dana, da govorim ranije što je bilo. Za ovu godinu želimo krenuti dalje sa reformom pravosudnog sustava. Ići će ovih dana u javno savjetovanje novi ovršni zakon, promijenit ćemo sasvim izgledno zakon o kaznenom postupku, zakon o parničnom postupku. Prošle godine išlo 6 zakona u pravosuđu, ove godine će ići još niz. Dakle, to je onaj segment koji možemo nazvati stožernim da pokazujemo pouzdanost našega sustava, naših institucija, jačamo pravnu sigurnost. Nastavit ćemo reforme u zdravstvenom sustavu koji je izrazito važan. Mislim da smo na financijskom planu učinili jako puno sa novih 1.300.000.000 kuna direktnog prihoda za zdravstvo sa poreznom reformom koju smo napravili, sa 1.300.000.000 kuna za posebno skupe lijekove, integracija bolnica, dostupnost zdravstvenih usluga. Na tom planu će biti puno napora, plus cijeli segment državne uprave. Ne samo spajanje ureda državne uprave na resini županija sa županijama gdje ćemo ojačati županije, nego cijeli proces digitalizacije i usluga e-građani. Afera SMS. Nekoliko ste puta ponovili da vam izgleda sve gore. Na što ste konkretno mislili? Pa imali smo informacije, imamo ih i sada, dakle da je riječ o jednom, po meni do sada, bez presedana pokušaju gdje se fabriciraju i krivotvore navodne korespondencije najviših pravosudnih dužnosnika, najviših dužnosnika vlade, koje su onda puštene u eter nastojeći destabilizirati institucije, stvoriti političku krizu. Dakle, to je nedopustivo. Oni koji su to radili, oni koji su povezani s tim ljudima, za to moraju odgovarati. Curenje informacija iz istraga naravno ne dolazi u obzir i svemu tome moramo stati na kraj. To je ono što je bila ključna poruka pouzdanosti institucija, njihove neovisnosti i djelovanja. Zato smatram da se ta afera mora do kraja istražiti. Jesu li vas savjetnici, bivši savjetnici predsjednice rušili i otvarali put predsjednici za preuzimanje HDZ-a? Pa gledajte, ja sam o tome čitao puno puta. Ja u takve priče ne vjerujem. Postoje mnogi koji nastoje učiniti sve što mogu ne bi li došlo do destabiliziranja vlade ili rušenja vlade. Međutim, ono što mene više od tih pokušaja, priča ili navodnih insinuacija o rušenju zanima, zanimaju me mjere koje idu na dobrobit hrvatskih građana. Činjenica da smo ove neoporezive primitke digli sa 2,5 na 7.500 kuna, rezultirali su sa više od 400.000 ljudi koji su dobili to kao zaposlenici, a
ukupno iznos preko 1.500.000.000. Dakle, generirali smo veću potrošnju. Minimalna plaća na 3.000 kuna. Dakle, solidarnost, kompenzacijske mjere za poslodavce, 6% veće mirovine. Ali vratimo se ipak ponovno na aferu SMS. Kakva je politička sudbina vašeg zamjenika Milijana Brkića? Pa gledajte, svako odlučuje o svojoj sudbini. On i ja smo razgovarali o toj aferi. On je negirao svaku povezanost sa time. U svakom slučaju, ono što rade policija i DORH, to u njihovoj domeni, ne u mojoj, a vidit ćemo kako će to završiti. Bivši savjetnik predsjednice Mate Radeljić optužio je SOA-u za prijetnje. Vjerujete li vi Mati Radeljiću? Jeste li o toj aferi razgovarali sa predsjednicom? Pa ja sam od početka rekao, dakle, imenovanje, razrješenje savjetnika, to je prije svega kadrovsko pitanje, isključivo u nadležnosti predsjednice. Kad sam vidio sve skupa što je krenulo u eter, razgovarao sam sa ravnateljem SOA-e, naravno zato što se najviše dovela u pitanje da li je neko eventualno koristio sigurnosno obavještajnu agenciju na način na koji to nije bilo potrebno. Iz onoga što su mi oni rekli, niti je bilo bilo kakvih prijetnji, niti prisila, niti bilo čega sličnoga. Prema tome, mislim da je SOA djelovala u skladu sa svojim ustavnim i zakonskim ovlastima. Ima li predsjednica potporu HDZ-a za drugi mandat? Ono što ja očekujem da mi nastavimo prije svega dobru suradnju, jer ima je predsjednica još punu godinu mandata, dakle ima i ona puno posla pred nama, vlada ima puno posla, ne moramo se oko svih pitanja uvijek suglasiti, ali oko onih bitnih strateških... Ali je bilo dosta kritika u protekloj godini. Pa dobro, bilo je kritika, kritike dolaze sa raznih strana, mi smo se dosta naučili i na kritike, puno manje na pohvale, ali na kritike smo se naučili. U svakom slučaju, kada predsjednica artikulira jasno svoju političku želju, stav i ambiciju da želi ići u drugi mandat, HDZ će kao stranka koja je iznjedrila kao kandidatkinju prije 5 godina donositi odgovarajuće odluke. Klub Milana Bandića nametnuo se kao jedan od ključnih koalicijskih partnera. Hoćete li im ponuditi mjesto u vladi? Ne, mi nismo uopće o tome razgovarali. Evo, pratim i ja kao i vi da svaki dan imamo neku novu vijest u posljednje vrijeme. Je malo kolekcionarski to djeluje u smislu prikupljanja zastupnika. Ono što je meni bitno, bitno mi je da mi parlamentarna većina koja je jasna, čvrsta, ona za mene bazira na 77 ruku, funkcionira. Ovi politički odabiri pojedinih zastupnika iz stranaka SDP-a ili u ovom slučaju HSS-a, to su odluke koje ti ljudi sami moraju objašnjavati, da li oni vide perspektivu stranaka u kojima su danas na nekakav ružičasti način u budućnosti. Pretpostavljam da ne, čim donose ovakve odluke i ovakve odabire, ali to su njihove odluke i nisu povezane sa HDZ-om. Rast populizma je evidentan u EU i sve prisutniji ovdje u Hrvatskoj. Brine li vas to ususret na dolazećim izborima za Europski parlament? I kakva su vaša očekivanja na tim izborima? Ja mislim da ćemo osvojiti najmanje 5 mandata. Dakle, to je ono što pokazuju sve ankete i domaće i strane, ako hoćemo. S te strane ne vidim nikakvih dilema. Prije svega imat ćemo vjerojatno kao i ranijih godina najbolje liste, jer smo zahvaljujući kvalitetnim ljudima i pobjeđivali na tim izborima. Kako ćete se boriti protiv populizma? A što se tiče populizma, gledajte, to je jedan fenomen koji postoji i na globalnoj, na evropskoj razini. Preslikava se i u Hrvatskom saboru, vidite ga redovito. Jasno se mogu prepoznati stranke koje su pune demagogije, nerealnih prijedloga, a priori protivljenja svemu. Dakle, imamo i anarhističke stranke, antisistemske stranke, stranke krajnje desnice, isključive stranke koje na papire znaju napisati da neće ni u ludilu surađivati sa tim i tim strankama. Dakle, to su politički odabiri tih ipak manjih grupacija. Ono što sam ja uvjeren i što većina hrvatskih birača, građana vidi i prepoznaje da može napraviti distinkciju između onih koji su ozbiljni, odgovorni, vode zemlju u dobrom smjeru i onih koji nude nekakve jeftine trikove, a ja ne bih rekao čak niti političke programe. I mi ćemo ih argumentima nastojati poraziti na izborima. Kada se osvrnete, ova prošla godina, je li ona politički za vas bila dobra ili ipak mislite da ste mogli bolje? Pa uvijek se naravno može bolje. Ono što je za nas ključno, dakle ja sam to rekao nekoliko puta i zato sam spomenuo Ministarstvo gospodarstva koje se u prve 2 godine mandata vlada više bavilo kriznim upravljanjem u pojedinim kompanijama, ali vodili smo puno paralelnih bitaka, ekonomskog plana, plana društvene solidarnosti koje smo uspjeli riješiti i sve ove druge političke koje smo po meni jako dobro uspjeli izmanevrirati u godini koja je iza nas. Međutim, nova godina, novi izazovi, malo ko više gleda što je bilo, svi gledaju
na ono što im je u budućnosti, jer ćemo svi tamo provesti ostatak našeg života, pa nas to najviše i zanima. Hvala vam na razgovoru. Hvala vama. I svako dobro i gledateljima.